Izgradskog kotara grad poručuju kako su navodi Ministarstva kulture i medija samo njihovo viđenje stvari. Danas predsjednik ovog kotara ponavlja kako je istina drugačija od onog što su nam iz ministarstva poručili, a rastužilo ga je nepovjerenje prema poštenom i aktivnom sudjelovanju građana. Koji su bez fige u džepu sudjelovali 6 godina. Koliko god ministarstvo ili gradonačelnik ili župan ili neko misli da je ovo igra koja se igra radi izbora, oni i dalje kad završe svoj mandat postaju građani, a mi ko građani drugog doma nemamo. Tako da nema nikoga kojem je više stalo da iznjedrimo dobar plan upravljanja od nas. Dodao je kako je do sad korektan odnos s ministarstvom narušen ovakvim intervencijama, te kako je dosadašnja komunikacija išla preko povjerenstva u kojem ministarstvo ima više svojih predstavnika. Krstulović ističe, njihov rad bačen je sa strane iznenadnim naređenjem koje je došlo mimo povjerenstva. Svi su imali mogućnost reći svoj stav kada je prijedlog koji je usvojen prvi iznesen. Niko nije imao ništa protiv, onda se sve promijenilo. Što je tome razlog? Evo, mislim da skratim priču, svi oni koji su protiv aktivnog sudjelovanja građana uzrokuju to da ovaj plan ne uspije. A građani su ti koji, kako god bilo, moraju raditi da plan bude uspješan i što bolji. Tražili smo i komentar na izjave ministrice kako Krstulović iznosi neistine vezano za upravljačku strukturu plana. Pa svako se svrbi džaga češi. Krstulović očekuje da će ljudi pročitati plan, vidjeti stvari koje trebaju biti bolje i poboljšati dokument. Strah me da sa ovakvom upravljačkom strukturom jednostavno smo se zakopali u stare pozicije i ponavljamo grešku koja se dogodila sa planom upravljanja grada Splita, gdje zbog istog takvog odbacivanja građana plan nije uspio. Dodao je kako je laž da su oni protiv plana upravljanja. Smatra kako su oni ti koji su najviše radili i uvijek će raditi, ali ovaj prijedlog donosi jednu opasnost, a to je da oni koji rade nastave raditi, a oni koji ne rade će nastaviti ne raditi. A ono što je još vidljivo je kako trenutni način upravljanja zapravo ne funkcionira.